Dragi prijatelji, danas ovdje u Maljevcu posle džume namaza ili u krajini, kako mi to zovemo, posle džumaja, imamo prigodu svjedočiti još jednom trajnom dobru. A to jeste smisao u malim stvarima. Zapravo, dijelimo danas popodne ovim ljudima u koloni mali ramazanski priručnik kojeg je napravio Vahid Efendija Hadžić uz pomoć njegove supruge vrijedne mualime Suade Hadžić iz Splita. Ovo smo dobili danas putem pošte. On je to zaista perfektno odradio, uredio i ovdje je naša slika džamije, da je džemat Maljevac izdavač, ali i kontakt podaci od Paypala, QR koda, svih onih generalija koje inače se traže prilikom uplata. I ovo je, dakle, jedna priča, mi to ne prodajemo, ali dijelimo ljudima u koloni da se netko okoristi s tim. Tako da smo, evo, zahvalni Vahid Efendiju Hadžiću, njegovoj supruzi Suadi, i slijedite ove ljude. Nije puno, nije teško, nije naporno, jednostavno. Sitnice, ali puno znači. Vjerujte da ove sitnice znaju biti toliko snažne da nas dodatno ohrabre, ojačaju i da nam otvaraju puteve. Dragi svi vi, dođite po svoj mali ramazanski priručnik u Maljevcu. Svako dobro vam želim.